Dobar vam dan. Na početku VTV Dnevnika iz emisije izdvajamo. U ljetnom upisnom roku veliki interes za srednje škole u Varaždinskoj županiji. U subotu i nedjelju Country Weekend vraća se u Hlebine, najmanje stari zanati. Uručene diplome polaznicima ljetnog sportskog višeboja. Više od 40.000 učenika osmih razreda u Hrvatskoj doznalo je jesu li upisali željenu srednju školu ili će čekati jesenski upisni rok. Naime, objavljene su konačne liste upisa u srednje škole. Varaždinska županija osnivač je 13 srednjih škola, a na području županije djeluje još nekoliko škola u privatnom vlasništvu te Centar za odgoj i obrazovanje Tomislav Špoljar, čiji je osnivač grad Varaždin. U njima je za školsku godinu 2024-25 bilo 2064 upisnih mjesta. Ljetni upisni rok je završio, a za jesenski je ostalo vrlo malo mjesta. Imamo puno škola koje više nemaju nijedno slobodno upisno mjesto. Za jesen ostalo je nešto malo na Arboretumu Opeka i po našim školama kao što je Novi Marof par upisnih mjesta u gimnazijskom programu, u Ludbregu par upisnih mjesta za strojarskog tehničara i eto, indeks upisa u odnosu na broj naših osnovnoškolaca koji su završili osnovnu školu, koji su imali mogućnost upisa, vam je 109. To znači da smo za 1% bod bolji nego prošle godine. Kako ističe pročelnik Huđek, nakon jesenskog upisnog roka očekuje se da će ponovno oko 10% srednjoškolaca biti iz drugih županija. Ove školske godine, koja još uvijek traje do 31.8., iz drugih županija, točnije 17 županija, u našim srednjim školama školuje se 719 učenika. To je jedna ogromna škola. U Varaždinskoj županiji ove godine osme razrede završilo 1746 učenika. Pomoć i podršku pri odabiru škole tradicionalno im pruža Varaždinska županija, koja u suradnji s osnovnim i srednjim školama te partnerima svake godine provodi kampanju Odaberi svoju školu. U okviru kampanje sve srednje škole predstavljaju svoje obrazovne programe i posebnosti. Posljednjih godina učenici se sve više odlučuju za strukovna zanimanja. Mi smo jedna od rijetkih županija koja prema podacima ministarstva, to znači to nismo mi analizirali, mi nešto izmislili, to su podaci gdje lijepo piše da mi nemamo suficitarnih programa i tu smo najbolji. Za one koji nisu upisali školu u ljetnom roku, službena objava slobodnih mjesta za jesenski upisni rok je 9. kolovoza. Prijave programa započet će 19. kolovoza i trajat će do 23. kolovoza, s tim da 21. kolovoza završavaju prijave škola s dodatnim provjerama. Konačne ljestvice upisa u srednje škole u jesenskom roku izlaze 26. kolovoza. Kao i do sada, upisi će se vršiti online. Općine Nedelišće i Donja Voća u idućoj će školskoj godini učenicima sufinancirati troškove kupnje radnih materijala. Kako ostvariti to pravo, doznajte u bloku kratkih vijesti sa sjeverozapada Hrvatske. Općina Nedelišće u školskoj godini 2024-2025 sufinancirat će druge obrazovne materijale za učenike osnovnih i srednjih škola s prebivalištem na području općine. Spomenuto se odnosi na bilježnice, radne bilježnice i zbirke zadataka za obavezne izborne nastavne predmete, likovne mape, geografski atlas za osnovnu školu, radni materijal za izvođenje vježbi i praktičkog rada za nastavu tehničke kulture i drugo, koje su osnovne škole objavile na svojim internetskim stranicama. Roditelji ili skrbnici učenika osnovnih škola ostvaruju pravo na sufinanciranje u iznosu od 50 eura, a učenika srednjih škola u iznosu do 70 eura na osnovu dostavljenog zahtjeva i računa. Pravo ne ostvaruju roditelji i skrbnici učenika kojima će se drugi obrazovni materijali sufinancirati i financirati po drugoj osnovi. Ako će im se drugi obrazovni materijali djelomično financirati, odnosno sufinancirati po nekoj drugoj osnovi, ostvaruju pravo na to da im se iz proračuna općine Nedelišće sufinancira preostali dio troškova do prije navedenog iznosa.
Ako je za nabavu utrošen manji iznos od prije navedenog iznosa, roditeljima ili skrbnicima će biti isplaćen utvrđeni umanjeni iznos. Detaljnije upute o ostvarivanju prava zajedno s obrascem zahtjeva objavljene su na web stranici općine Nedelišće. Općina Donja Voća od 2021. godine kontinuirano sufinancira radne materijale učenika, a od prošle godine i likovne mape za prvašiće. I ove godine nastavlja se ista praksa s još većim iznosima sufinanciranja. Načelnica općine Donja Voća Sanja Kočeda donijela je odluku o sufinanciranju radnih materijala svim učenicima i kupnju likovnih mapa za prvašiće kako bi se roditeljima olakšao trošak polaska njihova đaka u novu školsku godinu na sljedećim iznosima. Od 1. do 4. razreda u iznosu 40 eura po učeniku te od 5. do 8. razreda u iznosu od 60 eura po učeniku. Pozivamo roditelje na podnošenje zahtjeva za sufinanciranje troškova kupnje radnih materijala učenika, a koji mogu osobno preuzeti u prostorijama općine ili na web stranici općine do 31. srpnja ove godine. Novac će se uplatiti na račun roditelja na temelju zahtjeva za sufinanciranjem troškova kupnje radnih materijala. Grad Lepoglava poziva sve osobe zainteresirane za kupnju stanova putem programa Društveno poticajne stanogradnje na prezentaciju programa POS-a koja će biti održana 19. srpnja u 14 sati u prostorijama čitaonice Gradske knjižnice Ivana Belostenca. Prezentaciju će održati predstavnici Agencije za pravni promet i posredovanje nekretninama. Dolazak na prezentaciju ne obvezuje na podnošenje zahtjeva za kupnju stana, odnosno na kupnju stana prema programu POS-a, u skladu s objavljenim javnim pozivom zainteresiranima za kupnju stanova prema POS programu na području grada Lepoglave. Oni koji ovaj vikend dođu na country vikend u Hlebinama, osim bogatog programa na imanju Stari zanati, moći će se družiti s likovima iz nekih davnih vremena, kušati kaubojske specijalitete, uživati u konjičkim igrama ili okršaju kauboja. Više u prilogu naše Janje Martinec-Balog. Mnogim je generacijama igra kauboja i indijanaca u djetinjstvu bila omiljena. Sada se svi koji posjete country vikend u Hlebinama mogu barem na trenutak vratiti u vrijeme divljeg zapada. Na ovoj lokaciji manifestacija se održava drugu godinu zaredom, a organizatori vjeruju da će posjećenost country vikenda biti još i veća no prošle godine. Prošla godina, sama činjenica da smo ove godine opet tu, mislim da je već i to pokazatelj da je prošla, pa reći ću, i iznad očekivanja. Naravno, kad mijenjate lokaciju, ako su ljudi već na nešto naučeni, uvijek ne znate, idete, imate dozu skepticizma i ako se potrudite da sve pripremite i da je sve super pripremljeno, ali evo, brojke nam stvarno govore, samo subota imali smo preko 1500 posjetitelja. Ponavljam, s obzirom da je to nova lokacija, ovo je malo mjesto za koje mnogi možda čak i nisu čuli, iako moram tu spomenuti, ipak Hlebine su naša perjanica, koljevka naivne umjetnosti, što nikako ne smijemo zaboraviti i nekako ljudi i to znaju brkati, ali turizam je sve. Tako i ova manifestacija i evo ova godina vjerujemo da će biti još bolja, barem prema najavama koje imamo od gostiju iz susjedne nam Slovenije, susjednih županija, a smještajni kapaciteti stvarno su nam popunjeni. Evo ljudi zovu gdje mogu najbliže odsjesti, tako da vjerujem da će i to biti pomoć i našem privatnom sektoru. U smislu da vide da stvarno tu ima prilike i da će se naši smještajni kapaciteti još više proširiti. Country Weekend donosi dašak prošlosti i pregršt zanimljivosti. Ove godine je prošireno, naspram prošle godine. Igre su uvedene neke potpuno nove. Posjetitelji će se moći okušati luk strijela, bacanje potkove, rušenje čunjeva, čak i one kao kuglana će biti mala. Igra sa bićom, dakle moći će se naučiti kako se puca bićem, kako se izrađuje bić. Ovdje će biti prezentacija starih zanata, izrada nekih predmeta, tradicijskih predmeta u to vrijeme koje je bilo oni meksički ručnici takozvani. To će se raditi jer ovdje imamo ne samo western nego i meksički dio. Ipak je to bila nekakva poveznica i tu su nam Indijanci koji će isto raditi one hvatače snova. Tako da je to zgodno da se dođe isproba i iskušaju te nekakve vještine, a ono kaj najbitnije je da se vidi kako se radila kovačija u to vrijeme, jer to je nekad bilo ko danas bi rekli vulkanizer. Bez njega nikad nije moglo biti. Proširili smo skoro površinu na duplo. Ove godine površina skoro 3 hektara. Dakle, kompletno, od toga je negdje trećina je
obuhvaća dakle ovaj Cold City gdje se održava manifestacija Country Weekend, a ono kad imamo od građevina to je neozabilazan prvo šerifov ured sa zatvorom kojeg svi moraju obići, jer tamo i tjeralice su izvješene na vratima, krevrati, možda neko će vidjeti svoj lik pa da se ne zanadi ako će ga tražiti. Nasuprot šerifa je uvijek salun, a zak je šerif bilo nasuprot saluna, zna se uvijek nekakvi problemi bili, tako da je brzo mogao intervenirati. Tu je kovačnica odmah kraj saluna, onda nažalost za one neposlušne, krajnje neposlušne vješala, imamo grobara gdje se izrađuju sanduci, znači sve imamo to popraćeno, stolara, crkva, groblje, čak i za sad imamo nekih 5 grobova. Mislim da su svi tamo od prošle godine još unutra na sigurnome. Indijansko naselje, rudnik, znači u rudniku se traže zlato, dijamanti, svega tu ima. Meksička kantina, pošta, željeznička postaja, kaj imamo, da, prodaje oružja, oružarnicu imamo isto. Tako da ono kaj je bitno i najbitnije da bi ljudi mogli trošiti novce, tu su na dvije banke, Nacional i Federacion, kako bi se reklo. Ne? Tako da ove svoje eure koje imaju moraju zamijeniti ovdje kod nas za kolte i sa tim novcima plaćati one svoje potrepštine koje trebaju da bi se okrijepili, ohladili i provele. Uz sve spomenuto, ovogodišnji Country Weekend u dva dana trajanja donosi i neke novitete. Novitet je od benda koji će svirati na večer, bend iz Zagreba, Fired Guns, koji su nam inače gostovali i kad je bio Country Weekend na Šoderici, tako da evo moram ih pohvaliti, ali najbolje da naravno dođu ljudi sami i uvjere se u to. Od izbora najkauboja, najkaubojke, naš obiteljski dan, nedjelja, evo ove godine smo malo proširili i svi posjetitelji će imati mogućnost vožnje kućijom, jahanja konja, što je najmlađima stvarno najzanimljivije, jer nekako i ovo današnje vrijeme ovih modernih medija, tehnologija, puno klinaca zatvoreno unutra u kući, vjerujte da je prekrasno vidjeti. Kad prvi put zagaze u blato koje im pripremimo, pa su malo ono nekako roditelji, doza skepticizma, međutim kad to sve krene, stvarno vidimo da se isplatilo. A subota, puno toga stvarno za vidjeti, za probati drugčiji stil. I ono što me iz godine u godinu fascinira, još od vremena kad smo bili i na Šoderici, posjetitelji dolaze kostimirani. Nije uvjet, apsolutno nije uvjet, međutim, vjerujte mi, samo nekoliko pojedinaca ćete vidjeti da nemaju barem kariranu košulju, a o šeširima da ne govorim. Tako da i to je pokazatelj i ovo je stvarno drugčija manifestacija, ima svoju publiku, ima svoj karakter, izlagači će nam tu biti naši domaći, ali opet sve će biti nekako u stilu country, odnosno u western stilu, tako da puno toga o hrani da ne govorim, od kaubojskog graha, kobasica i tome slično. Ova manifestacija u Hlebine privlači sve veći broj gostiju. Svaka priredba turistička je značajna za županiju, pogotovo u malim općinama kao što je Hlebine. Evo, ovaj Country Weekend prošle godine je okupio u dva dana malo manje od 2000 turista koji su došli ovdje. Ove godine se očekuje još veći broj i sigurno je to značajna manifestacija koja daje jedan dodatnu vrijednost turističkoj ponudi Koprivničko-križevačke županije. Ne samo da dolaze naši sugrađani iz okolnih mjesta, nego dolaze ljudi iz cijele Hrvatske, ali i iz drugih zemalja Europske unije. Na tome, evo, čestitka obitelji Želimorski i manju stari zanati, ali isto tako i turističkoj zajednici Koprivničko-križevačke županije i turističkoj zajednici Središnje Podravine na jednoj dobro smišljenoj turističkoj ponudi, a isto tako i dobrom programu gdje svako može naći nešto za sebe. Tako da pozivam sve naše sugrađane a i posjetitelje da dođu ovdje, da uživaju dva dana u Country Weekendu, sigurno im neće biti žao. Spomenimo kako će posjetitelji prvog dana Country Weekenda u subotu za ulaznicu morati izdvojiti simboličnih 5 eura, dok je ulaz za djecu slobodan. Nedjelja je obiteljski dan kada je ulaz na Country Weekend potpuno besplatan. U galeriji HDLU-a u kuli Stražarnice Staroga grada otvorena je izložba varaždinske likovne umjetnice Lile Herceg-Nenadić. Ekspresivnost trenutka. Naziv je izložbe poznate varaždinske likovne umjetnice Lile Herceg-Nenadić. Otvorena je u izložbenom prostoru varaždinskog ogranka HDLU-a. Herceg-Nenadić u svom se radu izražava kroz različite medije. Najviše kroz crtež, slikarstvo, svjetlosne objekte i umjetničke instalacije. Završila je školu za primijenjenu umjetnost i dizajn u Zagrebu, a nakon toga diplomirala Akademiju likovnih umjetnosti u Zagrebu. Dobitnica je CEPUS stipendije na Akademiji primijenjene umjetnosti u Bratislavi, gdje je upoznala razne tehnike stakla, od kojih primjenjuje tehniku fuzije u izradi unikatnog nakita. Realizirala je raznolike i mnogobrojne likovno-kreativne radionice.
kontinuirano održava likovno-edukativne sate za poduku osnovnih vještina crtanja, slikanja i modeliranja za početnike i napredne, te ima izvrsne rezultate kod pripreme mladih za umjetničke srednje škole i akademije. Ovo je jedna klasična izložba slika. Znači moja 12. samostalna izložba, nakon akademije sam se uglavnom bavila sa prostorom, sa ambijentalnim instalacijama, sa svjetlosnim instalacijama, istraživala sam nekakav modalitet tih načina izražavanja i u biti kako smisliti prostor i nekakvu poruku. I onda je došla ta korona, prestale su aktivnosti i onda su došle moje trudnoće jedna za drugom i sad imam dve male bebe i u biti mi je to praktično. A u stvari je i nekakva vrsta terapije. Nakon svih tih pritiska, majčinstva i te nekakve usamljenosti možda i zatvorenosti, totalno drugačijeg načina života, odlučila sam baš to slikarstvo iskoristiti kao neku vrstu terapije. Uglavnom slikam iz duše, nekakve unutarnje krajolike, povezana sam sa elementom zemlje. Tu negdje se proviruje i voda, to je najnovija slika, ali uglavnom zemlja mi je najveća inspiracija. I slikam spontano, dosta zelene boje i dosta kontrasta. I uglavnom sam ovo samoj sebi stavila kao nekakav izazov da u sve to napravim sad još i ovu izložbu. I evo, zadnjih mjesec i pol dana mogu se pohvaliti da svakodnevno slikam. Iako radovi ove akademske umjetnice obiluju reduciranim formama motiva iz realnog svijeta, slikarstvo Lile Hercek-Nenadić kompleksna je kombinacija emocionalnih stanja i iskustvene baze. Motivi preuzeti iz ljudske i biljne prirode tek su simboli koji projiciraju poruke. Oni su ovdje kako bi pomogli promatraču da doživi umjetničku ekspresivnost trenutka. Među ostalim je kazala povjesničarka umjetnosti Klara Macolić-Kuparić. Što se tiče danas izloženog ciklusa, dakle riječ je o slikama koje se u biti razlikuju od onoga što je umjetnica u posljednje vrijeme radila, jer je u posljednje vrijeme radila prostorne instalacije i na taj način propitkivala dakle jedan drugi medij i drugi način izražavanja. Sada se ponovo dakle vraća slikarstvo, odnosno jednoj onoj osnovnoj akademskoj disciplini, no na nešto drugačiji način. Autorica dakle radi slike bez skice i u potpunosti intuitivno. Dakle, upravo zato smo i odabrali ovakav naziv same izložbe, a to je ekspresivnost trenutka, obzirom da je naglasak na samoj ekspresiji u trenutku nastanka samih slika. Njoj su nekakve osnovne inspiracije organski i antropomorfni motivi. Riječ je o nekoliko dakle, faza stvaralaštva koje su danas izložene, a slike su, dakle, riječ je o jednom recentnom ciklusu. Likovna umjetnica Lila Hercek-Nenadić do sad je priredila 11 samostalnih izložbi, te je sudjelovala na više desetaka skupnih izložbi u Hrvatskoj i inozemstvu. Radi kao profesorica likovne kulture u Centru za odgoj i obrazovanje Tomislav Špoljar, članica je HDLU-a Zagreb, te je predsjednica udruge Jedan dan. Izložba je otvorena do 3. kolovoza. U Varaždinu je završio 5. ljetni sportski višeboj na kojem su se osnovnoškolci okušali u raznim sportovima. Za svoj su trud nagrađeni diplomama. Još jedan nezaboravan početak ljeta za stotinjak varaždinskih osnovnoškolaca koji su se odazvali 5. izdanju ljetnog sportskog višeboja. U desetak dana trajanja sudjelovali su na brojnim sportskim aktivnostima na više lokacija u gradu, sportskoj dvorani Graberje, Dravskom kupalištu te u Dravskoj park šumi. Tijekom ljetnog sportskog višeboja smo igrali nogomet, igrali smo košarku, igrali smo badminton i radili smo svakakve borilačke vještine. Meni se najviše dopalo fitness. Ljetni sportski višeboj organizirala je zajednica sportskih udruga grada Varaždina u suradnji s udrugom kineziologa grada Varaždina i Varaždinske županije te pod pokroviteljstvom grada Varaždina. Svim sudionicima na dravskim su bazenima uručene diplome za sudjelovanje i trud koji su uložili u ovom sportskom višeboju.
grad Varaždin dakle financira zajedno sa zajednicom sportskih udruga organizaciju ovog Višeboja, peti za redom, preko 100 djece, 9 kineziologa koji rade sa djecom dakle na sportovima dvoranskim i ovdje dakle vodenim sportovima, a znamo da imamo dakle i posebnu nagradu za tu djecu, jednodnevni izlet u Novi Vinodolski, tako da ćemo time zapravo zaokružiti cijelu priču, a danas imamo tu priliku i svoje djeci podijeliti posebno diplome, dati im jednu vrstu i priznanja, ali i čestitke na tome da uistinu brinu o sebi, brinu o zdravom načinu života, i to je ono što je zapravo bit. Naravno da je važno da djeca moraju imati aktivnosti svakodnevno, a ovi školski praznici, odnosno ljetni praznici, nam omogućuju da to možemo napraviti u jednom kvalitetnom obliku. Djeca su imala različite sportove. Ne? Jedna grupa je bila podijeljena na Graberiju, znači u našim dvoranama, gdje su radili momčadske sportove, znači, dakle ekipne sportove, rukomet, košarku, nogomet, zatim su imali i borilačke sportove. Druga grupa je bila ovdje podijeljena na bazenima, gdje su radili odbojku na pijesku i slične stvari. Dakle, više različitih sportova, više različitih aktivnosti, tako da je djeci u svakom slučaju zanimljivo. Na ljetni sportski Višeboj djeca se rado vraćaju, a statistike pokazuju da mnogi nastavljaju svoje sportske aktivnosti tijekom godine. Interes djece iz godine u godinu sve je veći. Ovaj put mjesta su se popunila u samo nekoliko sati. To nas izuzetno veseli jer zapravo takvim projektima doprinosimo razvoju motoričkih znanja i sposobnosti kod djece, a to je ono što nam je sad izuzetno potrebno jer unatrag nekoliko godina je osjetan pad tih sposobnosti kod djece. Nažalost, puno drugačiji stil života, puno više vremena provode doma sjedeći za nekakvim mobilnim uređajima, laptopima i slično, i upravo ovakvim projektima pokušavamo djecu odmaknuti od toga, pokazati im na koje sve načine mogu provoditi svoje slobodno vrijeme, na kojim sve sportovima se mogu baviti u gradu Varaždinu, i nadamo se da će se u konačnici opredijeliti za neke od tih sportova i početi trenirati. Sudjelovanje na ljetnom sportskom Višeboju je besplatno, a djeci je osiguran i besplatni autobusni prijevoz iz prigradskih naselja do Dravskog kupališta. Ako je suditi po ovogodišnjem interesu, za iduću godinu se treba samo na vrijeme prijaviti. Dobra zabava i druženje su zagarantirani. Bilo je to sve što smo vam pripremili za danas. Hvala na pozornosti i doviđenja do sutra.